Poštovani gledatelji Plave Vinkovačke televizije, lijep vam pozdrav iz grada Vukovara. Dobrodošli u novo izdanje naše emisije Vukovarski mozaik. U idućih pola sata svakako ostanite s nama. Novim zakonom o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji koji je stupio na snagu sredinom prosinca prošle godine, utvrđena su nova prava i izmijenjeni uvjeti za ostvarivanje određenih postojećih prava. U cilju upoznavanja s novostima koje donosi zakon u dijelu stvarne nadležnosti Ureda državne uprave, na tribinu zakona o hrvatskim braniteljima pozvani su predstavnici braniteljskih i stradalničkih udruga iz Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije. Branitelji su godinama čekali zakon koji bi objedinio i regulirao njihova i prava njihovih obitelji, no njegovim donošenjem u prosincu prošle godine neke nedoumice i dalje su u zraku. Ljudi sa 1900 kuna mirovine, branitelji, ošli su mirovinu, nisu imali nikakva prava. Pa sada traže kakva su sad prava i šta se očekuje, da li će biti neke financijske pomoći. Po ove i odgovore na brojna druga pitanja, predstavnice stradalničkih udruga došli su na tribinu organiziranu od strane Ureda državne uprave Vukovarsko-srijemske županije. Upozorili su između ostaloga i na to da se prilikom zapošljavanja ne poštuje odredba prema kojoj prednost u dobivanju posla imaju upravo hrvatski branitelji. Na svojoj koži to je osjetio i Mato. Djeca su mi nikad nisu dobili stipendiju, jedno dijete mi je otišlo za Irsku, dvoje su tu, niko ne radi. Zbog brojnih problema, no prvenstveno nepravde koja im je nanesena kroz godine, neki branitelji sumnjaju da će im novi zakon donijeti nešto novo. I tako da je to kod nas bezakonje veliko, čisto sumnjamo, tog nema ništa, mi smo izmanipulirani sa svih strana. Novi zakon o hrvatskim braniteljima u provedbu je krenuo 14. prosinca 2017. godine i već tada su se pojavili potencijalni problemi. Liječnici će na CD ili na stik davat braniteljima svu dokumentaciju. Kako će se to dalje rješavati u Uredu državne uprave? To će trebati sve kopirati. To je samo jedan detaljčić, znači od niza drugih problema koji proizlaze iz zakona. Uz to pojedini dijelovi zakona nisu usklađeni s drugim ministarstvima, pojašnjavaju u Uredu državne uprave. Pa konkretno Ministarstvo financija koje osigurava dio sredstava kroz proračun, to će tek učiniti recimo sa 1. siječnja 2019. godine. Tako će se tehnički dijelovi zakona provoditi tek od iduće godine, a već sada postoje članci koji su na snagu trebali stupiti 1. ožujka. Djelo je dosta konfuzno, zato jesmo organizirali ovu prvu tribinu, kažem prvu zato što ćemo ih imati još nekoliko. A na prvoj tribini govora je bilo o dijelovima zakona koji su predlagali Ministarstvo zdravstva, Ministarstvo socijalne skrbi i drugi. Konkretno odnosi se na način podnošenja zahtjeva i onaj dio koji se odnosi na samu medicinsku dokumentaciju koju će biti potrebno prikupiti kako bi se ostvarila nova statusna, odnosno materijalna prava hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji. S pojedinim dijelovima zakona braniteljska populacija je zadovoljna, s pojedinima nije, no ono što je sigurno, nitko ne krije nezadovoljstvo činjenicom da zakon ni ovoga puta nije ustavan. Znači sljedeća vlast koja dođe može ga opet mijenjati. Vlasti zakoni se već 27 godina mijenjaju, no jedno ostaje, razočaranost populacije koja je stvarala ovu državu, a ista ta država prema njima tvrde nije pravedna. Grad Vukovar je bio domaćin središnje svečanosti obilježavanja Međunarodnog dana civilne zaštite i Dana civilne zaštite u Republici Hrvatskoj. Odana je ovom prilikom i zahvalnost svim članovima civilne zaštite koji tijekom godine diljem Hrvatske nesebično daruju sebe kako bi pomogli drugima.
Vinkovčanka Lorena Gorskoj službi za spašavanje pridružila se čim joj je to zakon dopustio, s navršenih 18 godina. Prošlo je od tada gotovo 2 godine. Sudjelovala je u mnogim akcijama spašavanja, sve naravno na volonterskoj bazi. Ljubav prema ljudima, pomaganje, imam taj osjećaj da ja jednostavno moram pomoći ljudima na bilo koji način i ja ću sve dati od sebe samo da pomognem. Dijeli taj osjećaj 22.000 pripadnika civilne zaštite diljem Hrvatske, nerijetko izloženi i smrtnoj opasnosti, često izloženi kritikama javnosti, u kojoj se pojavljuju tek kad zagusti, kao što je to slučaj ovih dana u Delnicama, gdje je snijeg najgušći u posljednjih 30 godina. Zameteni su i pojedini drugi dijelovi Hrvatske. Pa mislim da je najgore prošlo, odnosno najgore iza nas sada. Naravno u Lici i u Gorskom Kotaru je bila situacija najozbiljnija i sada očekuju nas novi izazovi, novi rizici s obzirom da temperature sada rastu. Jako pažljivo pratimo vremenske uvjete, pratimo situaciju u Sloveniji, u susjednim zemljama, jer će sve to utjecati na vodostaj, ali svi planovi su nam na snazi, Hrvatske vode i druge javne i komunalne službe, ali i cijeli sustav civilne zaštite u pripravnosti i kao što sam rekao, jako ćemo pažljivo motriti situaciju, imamo planove i spremni smo za što nas čeka. Rast temperatura označit će i rast vodostaja, nadajmo se do kontrolirane mjere. Posebno se stoga prati situacija vodostaja rijeka i u susjednim zemljama. Cijeli sustav civilne zaštite je u pripravnosti, no crveno svjetlo za uzbunu ipak još ne treba paliti. Pa sigurno da se planovi najviše u ovom trenutku odnose na područje gdje je najveći snijeg, pogotovo regija Karlovca, Ogulina, ali ja se nadam da će sve ove pripremne mjere biti takve da ćemo učiniti sve da se umanje potencijalne štete. Treba li postojati strah zbog eventualnih poplava? Ne treba postojati strah, treba postojati povjerenje u sustav, u sve sastavnice ovoga sustava, jer ljudi koji pripadaju civilnoj zaštiti, kao što možete vidjeti, iz dana u dan daju maksimum kako bi se umanjile štete i kako bi se normalizirao život. Koliko pojačani vodostaj rijeka može izbaciti život iz normale, zna Zdenko Lovrić, koji se nerado prisjeća 2014. godine i stanja u najistočnijoj županiji. Iz svih ovih prizora užasa proizašlo je ipak nešto dobro. Mjere sigurnosti od tada su podignute na osjetno višu razinu. Mi već 12 godina radimo ovaj posao na nacionalnoj razini i dakako svo vrijeme smo prisutni i u našoj Vukovarsko-srijemskoj županiji. Naravno, iskustva koja smo stekli u županjskoj postavini su nam s jedne strane pomogla da se ojačamo, da usmjerimo svoj razvoj, svoju strategiju razvoja, a s druge strane iskustvo koje smo tamo stekli smo koristili i u migracijskoj krizi koja je nedugo potom nastala. Dakle, s tim u vezi smo mi danas opremili kroz različite EU projekte sustav na više razina, na lokalnoj razini, na regionalnoj razini i naravno oslanjamo se na nacionalne ove razine. I vjerujem da smo spremni i sposobni odgovoriti na izazove. Naravno, ovisi o razini, o intenzitetu događaja, tako bi se i razvijali svoje sposobnosti. Prirodnih katastrofa diljem Hrvatske, nažalost, nije nedostajalo niti u 2017. godini, no sustav civilne zaštite uspješno je odgovarao na izazove. Mislim da je sustav jako dobro reagirao, ali evo kad gledamo u proteklu godinu od ovih požara koji smo imali ovog ljeta, od poplava koje su bili u Ogulinu i u Zadru i sada ovakvi vremenski uvjeti, moramo biti vrlo zadovoljni da nam se sustav pokazao dosta otporan na ove izazove, a ono što mi namjeravamo napraviti je da ga napravimo još jačim. Na svemu učinjenom tijekom godine članovima sustava civilne zaštite čestitalo se na njihov dan. Državna uprava za zaštitu i spašavanje svake godine organizira središnju svečanost obilježavanja Međunarodnog dana civilne zaštite i Dana civilne zaštite Republike Hrvatske. A ove godine domaćin je bio grad Vukovar u suradnji s Vukovarsko-srijemskom županijom.
To je komunikacija koja podrazumijeva trajnu 24-satnu sinergiju i pomoć između svih dijelova civilnih stručnjaka, kao što su liječnici, kao što su socijalni radnici, kao što su vatrogasci, kao što su, dakle, izuzetno dobra suradnja rezultira izuzetno dobrim rezultatima. Naprosto moramo imati svijest da dobro organizirano društvo, kvalitetno društvo ima vrlo dobro razrađene modele spašavanja civila, odnosno službi za spašavanje, tako da je bitno svakom našem građaninu, svakom pojedincu, počevši od nas samih, znati da u tvojem neposrednom okruženju, u društvu, u državi postoje ljudi koji su spremni nesebično se dati za sigurnost svih nas, budući smo turistička zemlja, jednako tako i turista. I stoga, evo, na ovaj dan posebna čestitka svim pripadnicima koji se nalaze u sustavu civilne zaštite Republike Hrvatske, dakle vatrogascima, policajcima, Crvenom križu, Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja i svim ostalim popratnim službama koje zapravo čine naš svakodnevni život sigurniji. Da im odamo počast na svemu onome što rade, na njihov dan, i naravno da službe rade i ono što je u ovom trenutku primarno, a to je stvaranje planova za možebitni val poplava koji bi mogao uslijediti nakon ovoliko velikih nanosa snijega u Hrvatskoj. Dakle, imamo profesionalnu službu, imamo ljude, imamo humani karakter svih organizacija koje se bave ovim poslom. Ja sam na njih ponosan i drago mi je da smo se danas okupili u Vukovaru, da im se zahvalimo na svemu što rade u zaštiti ljudi i imovine. Posebne čestitke, odnosno nagrade, primili su ovom prilikom zaslužni za izuzetan doprinos razvoju sustava civilne zaštite na području RH za prošlu godinu, a to su u 2017. godini bili stožer civilne zaštite Zadarske županije Mario Mandžukić i Boris Rogić. Grad Vukovar na veliko radi kako bi ojačao turistički potencijal svoga grada. Naime, u prošloj godini Vukovar je na razini županije Vukovarsko-srijemsko ostvario najveći broj noćenja i dolazaka gostiju, čak više od 40%. A kako bi i dalje ostali na tom pozitivnom tragu, grad radi na jednom velikom turističkom projektu. Riječ je o uređenju arheološkog parka Vučedol uz Muzej vučedolske kulture, koji je svojevrsna podloga najavljenog projekta Ministarstva kulture, Ministarstva turizma i Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Čitav prostor arheološkog parka bit će obuhvaćen edukativnim šetnicama, turističko-ugostiteljska i sportsko-rekreativna cjelina obuhvaća i smještene kapacitete, hotel, restoran s terasama, bazen, sportske terene, turističku lučicu za manje brodove i čamce, biciklističke staze, pristupne ceste, parkirališta za autobuse, ali i osobne automobile. Uz projekte i aktivnosti usmjerene na poticanje poduzetništva, uređenje komunalne infrastrukture i velike investicije u kupnju zemljišta ili objekata ponovno povezane s očekivanjima na gospodarskom planu, ovih dana u gradu Vukovaru priča se i o ranije najavljivanom projektu koji će za cilj imati pojačati turistički potencijal, naslikovito rečeno već postavljenim arheološkim temeljima. Riječ je o arheološkom parku Vučedol. Arheološki park Vučedol je projekt od nacionalnog interesa, znači za njega je rezervirano u operativnom programu konkurentnosti i kohezija 15 milijuna eura. Rok za dovršetak ovog projekta je 2023. godina. Projekt je zamišljen da se napravi, znači, uz postojeći muzej koji evo samo u prošle godini bilježi više od 120 tisuća posjetitelja, da se napravi arheološki park sa dodatnim sadržajima kao što je planetari, kao što je rekonstrukcija
akcija Vučedolskog naselja, Megaron, restoran, pristan za putničke brodove, da se uredi plaža i otok sa sojenicama, dodatni edukativni sadržaj i hortikulturno uređenje. Vjerujemo da će takav projekt zapravo biti pokretač razvoja ne samo u gradu Vukovaru, nego i na širem području. To je zaista jedan primjer kako kultura, odnosno kulturna baština, može pokrenuti razvoj jednog područja. U izradi je trenutno idejni projekt. Izrađuje se studija izvodljivosti, to su sve preduvjeti kako bi se mogao zapravo otvoriti taj fond i kako bi se mogli krenuti povlačiti sredstva. Neke projekte pojedinačno imamo već gotove, kao što je parkiralište, kao što je infopunkt, kao što je brodopristan. Znači, čim budemo imali natječaj raspisan, to će biti znači ograničeni javni poziv, možemo sa tim gotovim projektima aplicirati i početi graditi te objekte pojedinačne. Vjerujemo da će to evo biti već u ovoj godini. Nakon priče o kruzerima, cikloturizma, domaćinstvu nad velikim događanjima poput Sinjske alke prošle godine, pravi vjetar u leđa gradu na Dunavu bili su turistički pokazatelji poput onog da je Vukovar rekorder po broju turističkih dolazaka. Poticaj više za pojačati već postojeće potencijale poput u ovom slučaju i itekako bogate arheološke baštine. A uz ovu 15 milijuna eura vrijednu priču, čija bi realizacija zasigurno turistički oživjela cijelo područje uz Dunav, u planu su i neki manji projekti, najavili su iz upravnog odjela za kulturu i turizam. Koji smo i prijavili na Ministarstvo turizma, odnosno Hrvatsku turističku zajednicu, to je uređenje dodatnih edukativnih sadržaja na ADI, koje će onda još biti dodatno puno atraktivnija. Naravno, u pripremi su svi ovi projekti iz intervencijskog plana. Neki od njih su vezani za turizam, za razvoj turizma i naravno, evo, oni će doprinijeti da povećamo broj posjetitelja, da doprinesemo atraktivnosti grada. Koji je, čini se, i ove godine odlučno krenuo u bitke za turističke rekorde. U Hrvatskom domu Vukovar održana je humanitarna izložba za pomoć više od 20 godina neobnovljenoj Vukovarskoj osnovnoj školi Nikole Andrića. Aukcijska izložba na kojoj je svoja djela izložilo 20 umjetnika, inicijativa je magistra slikarstva Vukovarca Vlastimira Lončara. U Vukovarskoj osnovnoj školi Nikole Andrića vrijeme kao da je stalo davne 1991. godine. Na izgled kao oronula umorna starica, škola, osim što vapi za obnovom do razine opasne za život, ujedno i izvor koji bi uz pomoć učitelja trebao stvarati budućnost Vukovara. Vukovarac, magistar slikarstva Vlastimir Lončar, slučajno je kupio novine na prošlogodišnjem ljetovanju. Imao je što vidjeti. Lanjske godine na moru kupujem Vukovarske novine, pretplaćen sam i slučajno u Fažani kupim Vukovarske novine na kiosku. Otvorim, imam šta vidjeti. Vidim školu Nikole Andrića, ona, odite sami pa pogledajte, izgleda kao da je sad iz rata izašla. Za Boga miloga, ljudi, pa rat je prošao, ima 20 godina i kusur. Da se niko nije setio bar ožbukati izvana. S riječi na djela još se nisu sjetili preći, iako su obećavali ministri u nekoliko navrata. No početak obnove očekuju ubrzo prema najavama zamjenika župana Vukovarsko-srijemskog Damira Barne, ali i ravnateljice Josipe Kotromanović-Sauka. Hoće li ga dočekati, vidjet ćemo. Ne da se nadam, ja mislim da će početi vrlo brzo jer je sad već krajnje vrijeme. No izložbu koja za cilj ima opremanje kabineta, odnosno kupovinu opreme za izvođenje kvalitetnije i suvremenije nastave, dočekali jesu. Ova gesta za nas znači jako mnogo, prvenstveno u nekom moralnom smislu. Sredstva od ove aukcije će biti namijenjena prvenstveno za poboljšanje uvjeta rada u osnovnoj školi Nikola Andrića. To naravno da nisu sredstva dostatna za obnovu koja je nama nužno potrebna, ali nama djelatnicima, učenicima i roditeljima škole znači to što osjećamo jednu potporu naših sugrađana, njihovu empatiju i volju da ulože svoj trud, vrijeme pa i materijalna sredstva kako bi poboljšala uvjete rada u školi, odnosno odgoj i obrazovanje naše djece.
Baš obrazovanje je ono na što se često političari pozivaju kada govore o masovnim odlascima mladih iz Hrvatske. S ignoriranjem obnove ove osnovne škole šalje im se loša poruka i ne daje im se puno razloga za ostanak. Začetnik izložbe na kojoj je ponuđeno 26 umjetničkih djela ne očekuje veliku zaradu, no vrijednost je u poticaju, naglašava i poručuje Netko mora. Moja je omiljena uzrečica Alikvis debet, pa to prevedeno na hrvatski znači netko mora. Znate, ja nisam nikad sreo čovjeka koji je pretrčao 100 metara, a da nije napravio prvi korak. Evo, ja sam napravio jedan korak. Ovih ostalih 99, ja se nadam da će se naći. Bar se nadam. To je bila ideja, dakle. Ajmo početi bar nešto. Ja ne zamišljam da će od toga biti velika materijalna vrijednost. Ali sam poticaj, cilj, ima svrhe. Mi to radimo za svoju djecu. Činjenica je da imam informaciju da u školi bi trebala brinuti županija. Pa za Boga miloga, to su djeca naša iz Vukovara. Iz Vukovara, na koje se mnogi baš kao i na obrazovanje često pozivaju. Možda baš ova izložba bude prvi korak i postigne toliko željeni domino efekt. Bilo kako bilo, a preostaje samo vjerovati da će biti dobro ministar ili ministrica koja se uhvati u koštac s očiglednim problemom, bit će heroj u očima ovih malih Vukovaraca, koji nemaju novu niti obnovljenu školu, ali imaju glavu puno znanja i nadu da će ova ideja biti nastavljena, a škola konačno obnovljena. Za obnovom ova škola vapi još od vremena mirne reintegracije. Ovakav neugledan izgled osnovne škole Nikole Andrića u Vukovaru trebao bi otići u povijest. Sastanak u Zagrebu s resornom ministricom i predstavnicima Vukovara i županije Vukovarsko-srijemske čini se nakon dugo vremena pustih obećanja svih prijašnjih ministara urodit će plodom. Do jučerašnjeg sastanka došlo na inicijativu grada Vukovara uz naravno dogovor i suradnju sa ravnateljicom škole, ali i svekoliku pomoć i potporu i gospodina Bučka kao županijskog vijećnika u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ali i dožupana gospodina Barne. Sa zadovoljstvom mogu izvijestiti da sukladno našim i ranijim izjavama, kad smo tvrdili da će grad Vukovar naći način, pa taman i sam bio prinuđen obnavljati školu, ali uglavnom da neće dozvoliti da učenici i nastavnici nastave obavljati svoje dužnosti u ovakvim katastrofalnim i neprimjerenim uvjetima. Evo, na moje osobno zadovoljstvo moram istaknuti zahvalu ministrici Blaženki Divjak i njenim suradnicima koji su ovu školu, odnosno sredstva potrebna za njenu obnovu, odnosno rekonstrukciju, uvrstili u ovogodišnji proračun i koji će zapravo biti nositelji na radovima rekonstrukcije škole. Iako je osnivač ove škole županija Vukovarsko-srijemska, ipak je Ministarstvo znanosti i obrazovanja podmetnulo svoja leđa, te će u većini odraditi posao rekonstrukcije i obnove škole. Ja izražavam zadovoljstvo sa jučerašnjim sastankom na kojem su osim nas četvoro nazočili i župan Vukovarsko-srijemske županije gospodin Božo Galić i pročelnica za školstvo i obrazovanje gospođa Karlić. Evo, ja sam ovaj puta u dvostrukoj ulozi i zamjenika župana, ali kao roditelj čije dijete pohađa osnovnu školu Nikola Andrić. Ono što je na jučerašnjem sastanku, što sam saznao da je na sreću takvih slučajeva u Republici Hrvatskoj malo, 5, relativno malo, ali nažalost eto jedan slučaj je i unutar Vukovarsko-srijemske županije. Ipak do dolaska prvih majstora treba čekati izmjenu zakona u kojemu će ministarstvo imati ovlasti intervenirati u kritičnim situacijama, baš kao u ovoj Vukovarskoj. Svi se nadaju kako to neće biti još zadugo, a ravnateljica škole o svemu govori s velikim oprezom.
Moram priznati da dijelim jedan oprez kod davanja izjava vezano za obnovu naše škole, ne zato što sastanak jučer nije bio kvalitetan i konstruktivan, dapače, bio je poprilično jasan, konkretan i pozitivnim naznakama da će doći do te obnove. Oprezna sam kod davanja izjava jer ovo iščekivanje obnove od strane djelatnika, učenika i roditelja osnovne škole Nikole Andrića jako dugo traje i vi već pratite ovu situaciju poprilično dugo. Bilo je dosta ovakvih obećanja, međutim mišljenja sam nakon jučerašnjeg sastanka da sada stvarno dolazimo pred kraj ovih dogovora i pregovora vezanih za konkretnu obnovu i da bi ta obnova vrlo ubrzo trebala krenuti. Većina vas je već i bila u školi i vidjela je da trećina iz sanitarnih čvorova nije u funkciji. Otvori, prozori i vrata su u jako lošem stanju. Sad kad je bila velika hladnoća, morali smo koristiti pomoćne grijalice jer je bilo poprilično hladno u pojedinim prostorijama. I to je nešto s čime je upoznato i ministarstvo i imaju suosjećanja, ali ti zakonski okviri jednostavno ograničavaju mogućnost rekonstrukcije objekta. I kao što svi znate, ministrica Blaženka Divjak iz kvote HNS-a i drago mi je što evo danas ovdje imamo jednu suradnju ne samo političkih opcija nego i različitih institucija sa razine županije, grada i ministarstva. Sudionici razgovora s ministricom Divjak kažu da su zakonski okviri ograničavali rekonstrukciju, no jednako tako 228 učenika ove osnovne škole i svi njezini djelatnici čini se također su ovisili i o dobroj političkoj volji. Zaočekivati je da uz pomoć svih nas i vrlo jasan i jak angažman svih strana da do ljetne stanke zakon prođe sve potrebne procedure i nadamo se da je to primjeren rok uz, kažem, jak i dobar intenzivan pristup svih potrebnih strana kako bi zakon stupio na snagu prije ljeta, odnosno ljetne stanke i na taj način kako bi se partnerima na tom projektu, prvenstveno ministarstvu, bilo omogućeno da uđe u proceduru raspisivanja natječaja za izvođenje radova, što bi zapravo značilo da bi evo još koji mjesec do ljeta učenici završili po posljednji put u ovim sramotnim uvjetima, nedostojnim uvjetima nastavu i da bi sa početkom iduće školske godine krenuli radovi na novom objektu koji za predvidit je da će trajati vjerojatno tijekom dobrim dijelom iduće godine, ali se nadamo da bi koncem te iduće godine škola otvorila svoja vrata u jednom sasvim novom svjetlu i da ćemo na taj način, kažem, uz potporu i ministarstva i suradnju ministarstva, županije, grada Vukovara ostvariti uvjete i rezultate koje zapravo djeca i roditelji od nas očekuju. Prema svemu navedenom, glavni nositelj obnove bit će Ministarstvo znanosti, partneri grad Vukovar i Vukovarsko-srijemska županija, koji će sudjelovati s 15% sredstava. Ukoliko izmjena zakona o odgoju i obrazovanju i osnovnoškolstvu bude išla svojim tijekom, učenici osnovne škole Nikole Andrića ljepšu i prije svega sigurniju školu mogli bi pohađati krajem 2019. godine. Grad Vukovar, dakle, nastavlja sa inicijativom koju smo pokrenuli za prebacivanjem osnivačkih prava sa županije Vukovarsko-srijemske na grad Vukovar kad su u pitanju osnovne škole na području grada Vukovara. Tako da smo evo dobili očitovanje prvo jednog ministarstva financija, da budem precizniji, evo prekjučer, i ministarstva znanosti po tom pitanju, koje nam je zapravo otvorilo sasvim put da krenemo u neposredne razgovore i pregovore sa Vukovarsko-srijemskom županijom i na neki način
temelji tih nekakvih očitovanja od obaju ministarstava su na tragu da da je stvar prepuštena lokalno, odnosno regionalno i da to riješi grad i županija u međusobnom razgovoru, odnosno međusobnim odlukama županijske skupštine i gradskog vijeća grada Vukovara, što sam siguran da neće biti sporno. Stoga očekujemo da će doći vrlo, vrlo ili ajmo reći relativno brzo do nama toliko poželjnog i potrebnog scenarija u kojem ćemo konačno upravljati osnovnim školama na području grada Vukovara. Hvala vam što ste i ovo izdanje emisije bili s nama. Gledamo se već za tjedan dana, a tada vam donosimo nove aktualnosti, nove priče i nova događanja iz grada na Dunavu. Toliko iz grada Vukovara. Lijep pozdrav!